Poštovani gospodine predsjedniče, profesore Soljačić, poštovani velečasni Zlatko, župniče, župe Blaženog Merca i svi članovi društva, kao i ostali koji ste došli večeras na predavanje, gosti i uzvanici. Srdačno vas pozdravljam i zahvaljujem najprije na pozivu da malo nešto kažemo u povodu 20. obljetnice vašega društva i ujedno kao 200. predavanje i da ponovno si na neki način osvježimo lik našega blaženika, ali sada pod nekim novim vidovima, pogotovo nakon što su izašli prvi svesti njegovih sabranih dijela, a i osim toga tu smo u blizini njegovoga blagdana koji smo proslavili prije 5 dana, tako da ima još nekih drugih novih momenata koje ćemo spomenuti na kraju predavanja. Pa mi je drago da možemo, pogotovo u vašem društvu prosvjetnih djelatnika, našega blaženika opet i opet predstaviti, a uvijek se nešto novoga otkrije kod njega, jer njegova pisana baština još u potpunosti nije dostupna javnosti. Evo, malo pomalo sada to postaje, pa ćemo i večeras nešto vrlo lijepoga i čuti baš iz tih nepoznatih stvari koje još su kao u jednom rudniku stoje i koje malo pomalo otkrivamo. Dakle, tema ovoga moga večerašnjeg predavanja, katolička vjera, životno zvanje u dijelima Blaženoga Ivana Merca, može se shvatiti dvojako. Premda jedno od drugoga nije odjeljeno, dapače usko je povezano. Kada kažemo dijela, nekako prvotno nam misao ide na razna ostvarenja i pothvate što ih je dotična osoba, konkretno naš Blaženi Ivan, učinio tijekom svoga života više u materijalnom i organizativnom smislu. No pod dijelima podrazumijevamo i pisanu baštinu koju nam je blaženik ostavio i u kojima se s jedne strane nalazi odsjev onih dijela i akcija koje je provodio i poduzimao, a s druge strane ta pisana baština, ta ostavština njegova, bila je izvor nadahnuća mnogih njegovih dijela ostvarenih konkretno u društvu među ljudima. Jedno s drugim naravno usko je povezano. Večeras ćemo ipak naglasak staviti na njegovu pisanu baštinu koja nam sada postaje pomalo dostupna, kao što sam rekao, s objavljivanjem njegovih sabranih dijela. No, dok govorimo o dijelima Ivana Merca, onima ostvarenima na vidljiv način među ljudima i u ljudskom društvu, kao i onima u pisanom obliku, ne smijemo smetnuti s uma ono što je na kraju najbitnije konkretno kod Blaženoga Ivana, a to je ona duša, temeljna ideja, stvarnost koja je nadahnjivala i jedna i druga djela i koja je tako vidljiva u njegovu životu. Katolička vjera kao životno zvanje jednog mladog čovjeka stoji u pozadini i nadahnjuje sva njegova djela i jedne i druge vrste i čini od njih toliko vrijedna djela da o njima govorimo, njima se divimo i na njima se nadahnjujemo i 85 godina nakon njegove smrti, što se navršilo prije 5 dana. Porijeklo ove rečenice vjerujem da je mnogima poznato, to jest katolička vjera je moj životno znanje, no ipak spomenimo za svaki slučaj još jedan puta. To je rečenica iz pisma našega blaženika, što ga je iz Pariza pisao svojoj majci. To je pismo, dakle, to je poznata korespondencija između majke i sina, a objavljena je već u prvoj Ivanovoj biografiji i gdje naš Blaženi Ivan daje do znanja svojoj majci koje je njegovo životno opredjeljenje, što je za njega najvažnije u životu. Majka tada još nije shvaćala njegova religioznog uvjerenja i dosljedno tome njegov asketski duhovni život koji je provodio već u Parizu, a kasnije, nakon smrti, naravno da je njegova majka potpuno promijenila svoje mišljenje i stajalište. I stoga ga ona u svojim pismima želi malo prizemljiti, a on joj u svojim pismima objašnjava i opravdava svoj način postupanja. Svakako, veoma zanimljiva korespondencija koja je, kao što sam rekao, objavljena u Knivaldovom životopisu našeg blaženika još 1932. Mladi pariški student potpuno je uvjeren u istinitost katoličke vjere. Kako je to pak u drugom pismu napisao svojoj majci, također iz Pariza, i zato se cijeli njegov život kreće oko Krista Gospodina.
također i u Parizu, naš blaženi Ivan zapisuje u svoj dnevnik i onu čuvenu rečenicu: srce Isusovo, tebi posvećujem svoj život. I tako je i bilo. Kada smo kod Pariza i njegova boravka i studija, ondje moramo spomenuti još jedan tekst, do sada u javnosti potpuno nepoznat. Objavljen je samo u njegovoj poziciji za beatifikaciju i to u prijevodu na talijanski jezik. A sada ga prvi puta objavljujemo barem usmenim načinom. Radi se o jednom pismu iz opširne korespondencije koju je naš blaženi Ivan tijekom svoga studija i za vrijeme rata također vodio sa svojim profesorom još iz srednje škole, profesorom Ljubomirom Marakovićem. I ta cijela korespondencija, kao i druga pisma, bit će jedan od svezaka također njegovih sabranih dijela. A u tome pismu, koje je napisao u Parizu 12. rujna 1921. godine, dakle to je početak akademske godine, druge godine njegovog boravka u Parizu, njemu je bilo tada 24 godine i 9 mjeseci, dakle 25 godina recimo. I sad piše on svome profesoru, nakon što je puno toga lijepoga doživio u Parizu, vidio, pogotovo jer je proučavao katolički život, što mu je bilo posebno stavljeno na neki način u zadatak kad je bio poslan na studiju u Pariz. I puno je lijepih stvari vidio, dakle dobio i nadahnuća za kasniji svoj rad. I sad referira svome profesoru svoje dojmove i također svoja mišljenja šta bi trebalo kod nas, u našoj domovini, učiniti po tom pitanju. I sad poslušajte te riječi. Naravno, pismo je veoma dugačko, ja sam skratio i samo sam izabrao ona najzanimljivija mjesta. Piše naš blaženi Ivan ovako: dragi Ljuba, tako su njega nazivali svoga profesora, ne samo Merc, nego i njegovi bivši učenici iz još Banja Lučke gimnazije. Dragi Ljuba, često pomišljam, ne bi li se mogao sastaviti jedan hrvatski liturgijski almanah, gdje bi na svaku svetkovinu bila pokoja narodna pjesma koja odgovara toj svetkovini ili koji solidni prijevod himne, psalama i drugo za taj dan. Usto bi valjalo pridodati komentar o poeziji liturgijske godine i objasniti poeziju najvećeg literarnog dijela čovječanstva, brevijara, to je božanskog časoslova. Kada naime pomislim da mi nemamo nikakve religijske literature, to je pa se 21. godina, da naši đaci nemaju dobre molitvenike, da evanđelje nije rašireno u narodu, a da ne govorimo o znanstvenim vjerskim dijelima koja su neophodno potrebna za svakog našeg intelektualca, kada to sve znam, no ipak vidim da se radi, i hvalim za to Božjem milosrđu, da ulijeva u nas, unatoč svih tih nedostataka, apostolskog žara. Ali mislim da moramo napokon započeti s konsolidacijom temelja i to sve svoje sile uložiti da se provede evanđelje i raširi po cijelome narodu. Uvjeren sam da će riječ Božja posve spontano rekristijanizirati sve slojeve našega naroda. Kada bude bila u svakoj kući, gradskoj i seoskoj, kada bude bilo u svakoj kući, gradskoj i seoskoj, evanđelje za stolom, kada se bude uz objed čitao koji odlomak iz njega, onda se tek možemo nadati da ćemo imati brojan kler, da će se napuniti naši samostani i da će se osnivati redovi koji će odgovarati potrebama dotične epohe. Širenje kraljevstva Božjega u našoj zemlji mora polaziti od stupovlja episkopata i svećenstva, a mi laici smo samo kamenje ili malter te velebne zgrade. Iako katolicizam u Europi sada raste, ipak je on u užasnoj regresiji. Države, zakoni, radnici, zidari, cijeli činovnički aparat funkcionira kao mašina, kao da Bog ne postoji. Čovjek se zgrozi kad na to pomisli. A tko je kriv? Dobri, jer nisu bolji. Katolici, mjesto da se mole na javnim mjestima, mjesto da napuste svaki položaj, ako je u protuslovlju s vjerom, oni se sakriju kada se Bogu mole, pričešćuju kada nije nitko u crkvi i tako dalje.
Na nama je krivnja. Prvi kršćani su bili smatrani veleizdajnici od tadašnjih državnih rimskih vlasti. Bili bičevani i baceni u tamnice, a mi zašutimo čim vidimo opasnost. Na srcu mi je prema tome sljedeće. I sad navodi 5 točaka. Prije toga je on objasnio kako je to vidio kod Francuza i sad smatra da to kod nas isto treba provesti. Kaže, prvo, dakle, na srcu mi je sljedeće. Prvo, da se što prije započne s prevađanjem i izdavanjem evanđelja. Drugo, da se priređuju hodočašća. Treće, da se u svim našim listovima započne agitirati za svećeničko zvanje, stalež. Četvrto, da se upozore naši bolesnici na veliku korist dragovoljnog trpljenja. Peto, da se energija koja se je do sada utrošila u negativnu kritiku upotrijebi na propagiranje našega katoličkog učenja. Molim vas da se ne ljutite što sam vam toliko toga napisao. Pošto se je milost Božja vama poslužila da sam spoznao istinu katolicizma, to držim da sam morao sve ovo reći upravo vama. Naravno da se i nadalje preporučam u vaše molitve i tako dalje. Dakle, tako piše jedan mladić hrvatski, 25 godina, iz Pariza, gdje bi čovjek očekivao sasvim drugačije sadržaje, a on ima misli kršćanske obnove u svome narodu i daje već konkretan program. I to kakvim zanimljivim, riječima i uvjerenjem. I evo, s takvim uvjerenjem naš blaženi Ivan dolazi u Zagreb nakon godinu dana, još se on napunio još više kroz cijelu onu godinu 1922. i u jesen se pojavljuje u Zagrebu. Možda je najbolje to pisala Marica Stanković u svojim sjećanjima na njega, što je objavila i u časopisu Životu. Evo samo citiramo. Novi se čovjek pomaljao na našem obzorju. Dolazio je čovjek kojemu vjera nije bila tradicija, već život, a katolički rad nije smatrao sportom, već borbom za neumrle duše. U praznicima 1922. došla sam jednog jutra u Isusovačku crkvu u Zagrebu. U klupama blizu oltara Svetog Alojzija opazim mladog čovjeka s velikim misalom u rukama. Odijelo korektno, plava kosa uredno počešljana, ali držanje toga čovjeka bilo je ipak osobito. Nije skidao očiju s misala, a kad je pozvonilo na svetu pričest, pošao je k oltaru tako sabran kako se to rijetko vidi kod mladih ljudi. To mora biti merc. Jes, to je merc, govorila mi je duša. Samo on može tako sabrano moliti. I stvarno, to je bio merc, koji se vratio sa studija u Parizu. Bio je to moj prvi, ali najkarakterističniji susret s našim Ivanom. Tako Marica Stanković. Vanjska djela blaženoga Ivana Merca, koja su sada slijedila, pošto je on stigao u Zagreb, proizašla iz njegovog uvjerenja koje je ostvario i koja je ostvarivao kao angažirani katolički laik u organizacijama kojima je bio član ili su utemeljitelj, uglavnom su javnosti poznata. Stoga mi ne kanimo sada opširnije o tome govoriti, samo usput spominjem. Na 3 velika područja vanjska, to je katoličke aktivnosti, njegovo zvanje kao katoličke vjere se kod njega očitovalo. U prvom redu angažiranost u Hrvatskom orlovskom savezu, kojemu je 16. prosinca 23. godine postao suutemeljitelj. I usput da spomenem, evo, ovaj prostor u kojem se mi sada nalazimo, tu je bilo jedno od društava orlovskih koje se okupljalo ovdje u Palmatićevo i tu su imali oni svoju vježbaonicu, dvoranu za vježbe. Zatim imali smo provođenje katoličke akcije u orlovskoj organizaciji, a onda i šire, i usporede time promicanje liturgijskog pokreta i obnove. Dakle, to su ta 3 područja: orlovstvo, katolička akcija i liturgija, liturgijska obnova, gdje se na vani očitovala ta vanjska njegova djela kao odgovor na njegovo zvanje katoličke vjere. A sve je to bilo povezano i popraćeno sa njegovom spisateljskom djelatnošću koja je bila u službi toga. O tome je puno toga već napisano.
Dakle, sad ne ulazimo u detalje, nego sad prelazimo na ono konkretno bitno, da predstavimo evo njegovu duhovnu baštinu, pisanu baštinu, čija prva 3 sveska, evo ovdje vidite. Beatifikacija našega blaženoga Ivana 2003. godine, prije 10 godina, u Banja Luci, je svratila pozornost na njega kao mladog katoličkog intelektualca, tako da i domaća javnost, a i strana javnost se počela se više za njega zanimati. I to je dalo poticaj da smo konačno krenuli u prikupljanje i objavljivanje njegovih sabranih dijela. Sveukupna pisana ostavština blaženoga Ivana, kako ono što je objavio, tako i ono što je u rukopisima, a većina toga je u rukopisu ostala, tematski možemo podijeliti u 3 cjeline. Tu su najprije njegovi osobni spisi, opširan dnevnik, bilješke iz duhovnih vježbi, nacrti raznih predavanja vjerskih, te veoma bogata korespondencija. Ovi spisi daju nam duboki uvid u njegov duševni svijet i religiozno proživljavanje stvarnosti. Osim što nam dokumentiraju širinu njegove naobrazbe i velike kulturne i intelektualne horizonte, kroz te spise možemo također pratiti njegov uspon prema kršćanskoj savršenosti, evo, posebno kroz njegov dnevnik. Drugi dio njegovih spisa odnosi se na književnost i književnu kritiku. Ovamo ubrajamo najprije njegovu doktorsku dizertaciju i profesorsku habilitacionu radnju. Tu su potom mnoge njegove bilješke i zapisi iz područja književnosti kao i objavljeni članci, a treća skupina njegovih spisa jesu već zreli plodovi njegove osobnosti kao katoličkog intelektualca, a proizašli su iz njegova dubokog religioznog uvjerenja i prožeti su apostolskim duhom. Veći dio ovih radova on je objavio u tadašnjim katoličkim časopisima i novinama, a neke i zasebno kao brošure. Uglavnom su nastali u posljednjem 6-godišnjem razdoblju njegova života, kada je razvio veliko apostolsko djelovanje u Hrvatskoj od 22. dakle do 28. do smrti. Ovi objavljeni radovi, kao i oni u rukopisu sa sličnom tematikom, odnose se na ove teme. Sad odmah ovdje možemo spomenuti. Prva 2 sveska, to su ti njegovi radovi koje je objavio za vrijeme svoga života u javnosti, to jest u tisku. I ima 9 raznih područja. Prva 3 područja koja su najznačajnija, to smo objavili u prvom svesku, odnosi se na književnost, na liturgiju i na katoličku akciju. To su članci, studije s toga područja. A onda u drugom svesku područja ostali 6. Dakle, to su katoličke organizacije, Rim, papinstvo, Lourdes Marija, teme iz kršćanskog morala, tjelesni odgoj, te ostali vjerski sadržaji razno, pod točkom razno. Evo, to su ta prva 2 sveska, gdje je ono što je on dotjerao i objavio za svoga života. Sad ćemo samo nekoliko riječi. Još da kažem ovo, kada razvrstavamo po tematici, onda sa jednog drugog stajališta, njegove spise možemo razvrstati u 2 dijela. Dakle, njegove vjerske, a to je većina, gotovo sve, jeli, u 2 dijela. Prvi dio, to su spisi, i to je većina tih spisa, gdje on želi nešto lijepoga priopćiti s područja vjere. Bilo da se nešto dogodilo, jedan lijepi događaj, bilo neka lijepa osoba, svetačka osoba iz kršćanskog života, iz dakle, svijeta mladih koji ga želi predstaviti javnosti. Dakle, uglavnom pozitivne stvari iz kršćanske vjere, a to ide upravo u ono, dakle, od svetog Ignacija, jeli, i naše istovačko poslanje, širenje vjere i obrana vjere. Dakle, kod njega, dakle, taj prvi dio spisa upravo širenje vjere. Želi sve to lijepo komunicirati drugima, želi da i drugi, evo, doznaju, da se uvjere, da se oduševe. A drugi dio njegovih spisa je obrana vjere. Dakle, gdje god je netko napadnut ili gdje se dovode u pitanje u javnosti bilo istine vjere, bilo crkva, bilo crkvene osobe, Merz se stavlja u obranu i diže svoj glas. Na primjer, što se tiče Lurda, tu je imao veliku polemiku, vodio,
još je ostalo nešto i u rukopisu sa Zolom, sa onom čuveni roman Zolin Lurd, gdje je Merz njega potpuno raskrinkao, i gdje je pokazao falsifikate toga pisca, kako je falsificirao lurdska događanja i ostalo. Ili kad su napali, recimo, oce Franjevce na Kaptolu za vrijeme, to je što su uveli liturgijsku reformu, gregorijanski koral, su kritizirali u javnosti, onda Merz piše članak u obranu otaca Franjevaca. I tako dalje. Tako da imate, a pogotovo kad je u pitanju kršćanski moral, onda tu imate mnoštvo njegovih spisa u obranu, evo, kršćanskih vrijednosti na tom području. Evo, kad čitate te njegove spise, onda je to, vidite da taj čovjek gori. To je tako puno nekog žara, nekog poleta. Evo, sad ću vam samo citirati, najprije doktora Knivalda, kako je on to doživio. Ako je itko kod nas snažno i praktički zahvatio u kompleksnost suvremenog života, to je bio doktor Ivan Merz. O tome svjedoče njegove knjižice Tijona, Katolici, Novi plesovi, njegova pisma mladim prijateljima u Orlovskoj straži, njegovi članci, i premda je bio i sam mlad, i što se veli bez iskustva, ipak je o svim tim pitanjima tako zrelo sudio i nastupao s toliko mudrošću da je među Orlovima i Orlicama bio neke vrste autoritet u suvremenim čudorednim pitanjima. O snazi pisane riječi blaženoga Merza veoma se uvjerljivo izrazio i hrvatski pjesnik Ton Smerdel u komemorativnom članku In gloriosa memoriam, što ga je objavio za 2. obljetnicu njegove smrti, i u tom svome članku piše taj hrvatski pjesnik ovako, vrlo zanimljivo. Malo ima ljudi koji su djelom i pismom i riječju tako na mene djelovali i dnevno mi bili uzori u praktičnom radu u katoličkoj akciji kao on. Priznajem da ga nikad nisam vidio osobno susreo, ali sam iz svakog rada koji je on napisao osjetio snagu, jer je možda on bio jedini među nama koji je sve ono što je napisao u svetom zanosu i blistavom okrilju nerazjašnjene milosti. Tu je bila njegova snaga, a i danas je. Zato je mogao djelovati na mladež i baš nju učiniti onom koja će braniti Boga. Evo, divno rečeno, jedan njegov suvremenik koji je samo na temelju spisa njega doživio. A sad jedan moj doživljaj. Od prije 10 dana došao mi je nabaviti par brošurica, odnosno knjiga blaženoga Ivana. Jedan gospodin, mladi čovjek, otac obitelji, 3 djece ima, kojega inače znam već jedno 10 godina, veliki štovatelj našeg blaženoga Ivana Merza, i došao je kupiti za svoje kumčad. Na firmi im je kum, pa im želi pokloniti baš, evo, neke knjige od blaženoga Ivana. I onda mi veli ovo. Kaže, pater, nećete vjerovati. Ja kad čitam tekstove spisa, gotovo svakodnevno nešto pročitam od blaženoga Ivana Merza, ja doživljavam posebnu Božju prisutnost. Niti jedan svetac, niti jedan drugi duhovni pisac koji, ali baš je spomenuo svece, njihovi tekstovi, na mene nisu djelovali tako kao što djeluje, evo, pisana riječ i tekstovi blaženoga Ivana. I to mi je s takvim ganućem pripovjedao da sam ostao iznenađen. On sada živi u jednoj župi blaženoga Ivana Pavla II. I tamo je aktivan član, naravno ima čak jednu molitvenu zajednicu i tako dalje, ali evo, tako vam on već godinama doživljava našeg blaženika. A usto mogu reći i ovo, naš nekadašnji nadbiskup, zagrebački kardinal Franjo Šeper, koji je sam osobno poznavao našeg blaženoga Ivana i pokrenuo njegov postupak i govorio je samome papi vrlo često za vrijeme Drugog Vatikanskog sabora o našem blaženiku, tako da je papa već to često znao spomenuti kako je njemu kardinal Šeper još na Drugom Vatikanskom saboru govorio o Merzu. I sada, kada je postupak već bio u tijeku, onda smo zamolili kardinala Šepera da dade svoje pismeno svjedočanstvo i dao je, i to je u aktima procesa. I veli kardinal Šeper ovako. To je prva rečenica s kojom započinje svoje svjedočanstvo. U svome životu
susreo sam samo 2 osobe u čijoj prisutnosti sam osjećao posebnu Božju nazočnost. Jer jedan od te 2 osobe je bio Ivan Merz. A to su i mnogi drugi posvjedočili isto, da je upravo iz njega izlazila neka snaga, osjetili ste da stojite pred Božjim čovjekom. Evo, to je generalno ovako, sad naše vrijeme ide polako, ne bih želio vas sad previše opterećivati brojnim tim raznim informacijama, što ćete na koncu, oni koji budu željeli čitati sve to u uvodima pojedinih svezaka, ali obavezno se moramo zaustaviti na 3. svezku, u kojem je objavljena dizertacija Blaženog Ivana u hrvatskom prijevodu. To je prvi dio 3. sveska, onda drugi dio, tu su još neki drugi tekstovi koji dalje slijede, tako da bude volumen po prilici isti kao i ostali. Dizertacija našega blaženika. Dakle, to je nešto jedinstveno u svakom pogledu. Sad dopustite dok pronađem, jer preskačem puno toga što sam pripremio. On je svoju dizertaciju napisao ovdje u Zagrebu, to je sakupljao je materijal u Parizu i onda kad je došao u Zagreb, onda je tijekom godinu dana je to sve lijepo sakupio, pripremio i predao na Filozofski fakultet Zagrebačkog sveučilišta, gdje je i doktorirao 31. srpnja 1923. godine. I ta njegova dizertacija je ostala, ono što bi se reklo, sakrivena u rudniku. On je za vrijeme svoga života objavio nekoliko poglavlja samo kao članke, posebno recimo liturgija, književnost, to je u prvom dijelu. Međutim, u cijelosti je dizertacija čekala. Na hrvatski ju je preveo dr. Slavko Šarić, koji je naslijedio našeg blaženika kao profesor na Šalati francuskog jezika. I taj prijevod je čekao da dođe vrijeme. Onda je došla 100. obljetnica rođenja našeg blaženoga Ivana i onda smo odlučili moramo objaviti dizertaciju njegovu i to u originalu, onako kako je on napisao. I evo, ta dizertacija na francuskom jeziku je objavljena ovdje u Zagrebu 1996. i to u zajedno Filozofski fakultet Zagrebačkog sveučilišta, gdje je Merz doktorirao, i postulatura Ivana Merza. 2 su izdavača. I to je na francuskom jeziku. I nakon toga smo dizertaciju odmah stavili također i na internet, tako da je bila prisutna, dostupna. A onda, nakon njegove beatifikacije, Francuzi su ga otkrili, najprije mladi laik, i onda kad su čuli da je on napisao dizertaciju o utjecaju liturgije na francuske pisce, onda su se pogotovo zainteresirali i onda su otkrili ono što Merz s tom svojom dizertacijom je napravio, što nitko od Francuza nije napravio. A to je, pokazao je kako je liturgija djelovala na francuske književnike od, dakle, tamo Chateaubrianda, tamo negdje od početak, dakle, od 17. stoljeća pa do njegovih dana. Tako da je to jedna zanimljiva studija koja je otkrila Francuzima puno toga i sad su se oni počeli za njega zanimati i za njegovu radnju i onda su odlučili objaviti drugo izdanje, i to u Parizu, i evo, to je sad drugo izdanje Merzove dizertacije, pariško izdanje, to je ugledna ova izdavačka kuća Dominikanaca, Le Cerf. Oni su je izdali zahvaljujući posebno zalaganju jednog mladoga laika, profesora Gedija, koji, možda se sjećate, bio ovdje prije 8 godina i također na ovom mjestu je držao predavanje i obišao je malo našu domovinu i bio u Banja Luci i on je najzaslužniji da je ta dizertacija izašla. On je inače profesor književnosti, francuske književnosti. Sada je trenutno avansirao pa je postao direktor Centra za teološke studije u Cannesu, profesor Gedije. I evo, zahvaljujući njemu, u prvom redu je ova drugo izdanje francusko izašlo. O čemu Merz piše u svojoj dizertaciji?
Evo, kratki sadržaj, sasvim ukratko. U svojoj dizertaciji Metz je spojio dva široka područja svoga osobnog interesa. Književnost, u ovom slučaju francusku, te katoličku liturgiju, bogoslužje, izvor i temelj duhovnog života za kršćanina. Kao čovjek duboke vjere koju je svakodnevno hranio, sudjelujući na svetoj mise, na svim crkvenim obredima i slavljima, te znajući što liturgija znači za kršćanina koji svoju vjeru želi ozbiljno živjeti, Metz je s velikim uspjehom pokazao kako je liturgija djelovala na francuske književnike općenito. Do 18. stoljeća katolička liturgija znatno je utjecala na francusku književnost. Ta se slika poslije izmijenila u 18. stoljeću, koji ništi i gazi sve vjerskoj vrhu, naravno. Dakle, stoljeće iluminizma. No, doskora je nastala reakcija koju započinje književnik Chateaubriand, potom Metz daje opsežan prikaz kako je liturgija utjecala na mnoge kasnije francuske književnike, podijelio je književnike u 3 skupine, liturgijski, antiliturgijski i indiferentni. I završava dizertaciju sa Don Guérangerom, koji je započeo liturgijsku obnovu u Francuskoj. Zaključak dizertacije jest da je rimokatolička liturgija najuže vezana sa životom francuskog naroda, ona mu često daje pravac života, proizvodi obraćanja i djeluje čak i na one koji joj hoće biti sasvim oprečni, te se u sadržajima i stilu gotovo svih francuskih pisaca osjećaju liturgijski utjecaj. I sad je zanimljivo ovo kad smo dizertaciju predstavljali, dakle najprije prvo izdanje imali smo simpoziju u Parizu, 1996. godine, onda, a pogotovo sad nakon drugog izdanja francuskoga, sad je to dalo poticaj današnjim francuskim proučavateljima književnosti da nastave tamo gdje je Metz stao. I sad baš mi je rekao profesor Gedier da sad pokušavaju vidjeti kako je na kasnije književnike liturgija djelovala i koliko se može naći tih liturgijskih elemenata u sadašnjim djelima. Ali sad bih nešto, i time ću morati završiti da ne odužim previše, pročitati dojam koji je proizvela pojedini dijelovi njegove dizertacije koje on sam čitao u jednom društvu, to je poznato društvo Domagoj u Zagrebu. To je moralo biti tamo negdje 24. godine po prilici. I jedan student koji je tada slušao to predavanje, dakle Metz je imao predavanje dakle, u tom katoličkom društvu za mladež, jedan student, Pero Crnkovački, koji je tada slušao Metza i koji je bio tako pod dojmom da je još istoga dana zapisao svoje dojmove o tome što je čuo. I onda je to kasnije objavio, poseban članak, kad je Metz umro, odmah idući mjesec je objavio taj svoj izvadak iz svoga dnevnika. I sad poslušajte. Čitao nam je Ivan Metz svoju doktorsku dizertaciju. Kako nebeska ljepota katoličke liturgije svladava ohole pjesnike bezbožne Francuske. Ali nije Metz samo objektivni psiholog. Na svakoj stranici vidiš i osjećaš njega. Njega koji je tako lijep, čist. Dok nam čita, duša mu gori vatrom koju ja ne poznam. Glas zvoni ljepotom koju sam vidio samo u dječjim očima. Pa kad dođe koje mjesto koje ilustrira psalmom ili crkvenim himnom, onda je izražaj njegova lica neobičan. Ne znam kako da opišem to lice koje plamti. Je li to intenzivni doživljaj literarne ljepote? Je li to proživljavanje božanske poezije Svetoga pisma? Je li to izljev ljubavi nebeskom autoru te poezije? Je li to čistoća mladenačke duše koja izgara u čežnji za zaručnikom? Zar ta duša ne zna što je bestidnost gradskog dana i pakao gradske noći? Zar prolazi mimo ljudi s molitvom u duši, s ljubavlju u srcu? Zar dolazi među ljude kao mironosac i pionir novoga života? Kako je lijep, čisti mladić. Otkuda ja znam da je on čist? Vidio sam, osjetio sam.
Ne može se sakriti grad na gori. Evo tako Pero Crnkovački onoga dana, navečer kad je doživio, evo, ono kako je Merz sam interpretirao pojedine dijelove svoje disertacije. I možemo zaključiti, onda ćemo dati malo za diskusiju, a ovdje sam pripremio da ovako završimo malo sa nekim kratkim nekoliko slajdova, ali ima zanimljivih stvari, jeli? Tako da onda bude cijelina našega susreta i predavanja time okrunjena. Dizertacija Ivana Merza, gledana s povijesnog stanovišta, jest izvrstan dokument o povezanosti vjere i kulture na primjeru francuskih pisaca, te može biti poticaj da se slična tematika obradi i u hrvatskoj književnosti. Djelo je od velike vrijednosti za poznavanje francuskih književnosti pod vjersko-liturgijskim vidom, što ističe i profesor Gedier u svome predgovoru drugom pariškom izdanju. Tu je napisao vrlo lijepi predgovor. Vrijednost ovoga dijela je nadalje i u tome što ga nije napisao jedan Francuz, nego jedan Hrvat, te ono predstavlja doprinos francuskoj kulturi, ali istodobno i približava francusku kulturu Hrvatskoj. Svjetskog gledišta promatrana dizertacija Ivana Merza jest veliki doprinos poznavanju utjecaja što ga je katoličko bogoslužje vršilo na francuski narod, a što je našlo odjeka u francuskoj literaturi. Sigurno da bi se isti znanstveni rad mogao izraditi i o utjecaju liturgije na hrvatske književnike, a tema očekuje svoga istraživača. I još samo da spomenem za kraj da, evo upravo ovih dana završavamo, objavit ćemo posebno izdanje samo dizertacije, ali ne u nizu sabranih dijela, jer je ono već tu, jer sigurno će biti osoba koja će želiti imati samo dizertaciju, ali u drugom dijelu smo dodali odjeke, ocjene i recenzije njegove dizertacije od početka do danas. A to će biti, dakle, isto ovakav svezak od 480 stranica, dakle, prvi dio 300 stranica je Merzova dizertacija, a ostalih 200-tinjak, nevjerojatno kakav je utjecaj, pogotovo profesor Gedier, on je puno pisao i komentirao njegovu dizertaciju, ali i drugi Francuzi, pa će to, evo, biti dostupno, vjerujemo, za jedno 2-3 mjeseca. I sad još samo da spomenem kako dalje se nastavlja izdavanje sabranih dijela. Na jesen izlazi 4. svezak, to će biti njegov dnevnik. Evo, to će biti vrlo zanimljivo štivo, koji je već sad prepisan na kompjutoru i sad samo još dotjerujemo ove zadnje, mora se jezično malo dotjerati i ostalo. Moramo reći ovo, pohvalno i zahvalni smo Ministarstvu kulture, koje je pomoglo ovaj naš projekt, tako da oni nam djelomično, koliko mogu već u ovim prilikama pomažu, i što je vrlo lijepo, evo, i ovdje im doduše spomenuli smo to isto na početku i ujedno im i zahvaljujemo. Evo, time bih ja sad završio, pa malo ostavljamo za diskusiju, a onda ćemo još malo neke slajdove pogledati, odnosno jednu malu prezentaciju, nema puno, toliko da se malo prisjetimo i 10-godišnjice njegove beatifikacije i ostalih zanimljivih novih stvari koje se upravo posljednjih, evo, godina su se događale na području štovanja našeg blaženika. Evo, izvolite ako imate kako pitanje. Kad će postati svetac? Dobro, kad ispunimo 2 uvjeta. Prvi uvjet je da novi blaženik, nakon što je proglašen blaženikom, zaživi u Božjem narodu kao Božji ugodnik. Da ga ljudi štuje, da mu se mole, da je njegova slika po mogućnosti u svakoj našoj crkvi, kao i slike ostalih naših, već proglašenih blaženika i svetaca, i da on zaživi u Božjem narodu. Jer što ćemo proglašavati sveca ako njegovo štovanje još nije uhvatilo korijena, nije se proširilo. Ali, dobro, to je onaj opći uvjet. Ali formalni uvjet za
kanonizaciju je jedno čudo, čudesno uslišanje koje se treba dogoditi po njegovom zagovoru, nakon beatifikacije naravno, a čudesa neće biti ako ne bude molitve. Evo, zato i ovom zgodom apeliram na sve i možete reći i drugima, jeli, imamo velikog zagovornika, na koncu svjedoče mnoge zahvalnice kod njegovog groba i puno lijepih uslišanja dobivamo, posebno evo, u zadnje vrijeme vrlo zanimljivo, Blaženi Merc pomaže onima koji mu se mole da nađu posao i druge ovako situacije i financijske krize rješava. Međutim, treba biti jedno ono fizičko čudo, baš kao što je bilo ono za beatifikaciju, jeli, predstavljeno ozdravljenje Anice Ercegović na grobu od tuberkuloze pluća i 57 godina nakon toga poživjela u punom zdravlju, da više nije trebala doktora. Evo nešto slično, evo treba sad za kanonizaciju. Evo jedno pitanje. Mi smo sada u mjesecu svibnju, dakle Marinu mjesecu spali. Blaženik je također ljubio Mariju i išao je u Lourdes, rekli ste i spomenuli ste, pa možda nešto o prvom njegovom hodočešću i njegovom doživljenju, zašto je išao i što je doživio? To je on opisao u nekoliko svojih pisama. Išao je kao student iz Pariza u ljetu 1921. godine. I evo, baš u ovom pismu u Marakoviću, sad to sam izostavio jer je predugo bilo, gdje piše da je tek u Lurdu pravo shvatio pobožnost prema Majci Božjoj. I od tada je dobila njegova pobožnost. Kaže, u Lurdu sam zavolio krunicu i ona mi je od sada najbolji prijatelj uz Euharistiju, bit će mi sve do groba. Tako, po prilici. I onda je on postao gorljivi propagator Lurda, odnosno lurdskih ukazanja i poruke Gospine. Napisao jednu knjižicu Najnovija čudesa u Lurdu i promicao štovanje, jeli, bio je veliki štovatelj. Evo, i branio je Lurd od napadaja, onih iskrivljavanja što je Zola napravio, jer to su spomenuli. Uglavnom imao je kip Gospe Lurdske u svome stanu i tamo je uvijek gorila jedna svječica, malo onako električna. Molio krunicu svaki dan, jeli, pogotovo kad je išao Zrinjevcem, to je poznato, to su njegovi prijatelji to često zamijetili, jeli, u džepu drži ruku i moli krunicu i tako dalje. Onda kad susretne nekog znanca, onda dok izvuče, tako onda su vidjeli da on u stvari moli. Evo, ne znam, sad moglo bi se o tome još puno govoriti, ali njegovi članci baš to i dokazuju, jeli, koji su proizašli iz njegovog srca. Izvolite. Da on u svom dnevniku piše, kad je bio u Parizu, da je često spavao na podu? To je, ne spominje, dakle, to ne spominje, ali je više spavao na podu kad je bio u Zagrebu. A u Parizu ima drugačije trapljenje, ili drugačije vrste pokora i ostaloga. Ja znam to po tom, jer moj krsni kum i tetak, Jure Ščetinec, je zajedno s njim bio oba 2 godine. Da, vidite. I ovaj treći naš svećenik... Gračanin, da. Molim? Gračanin, njih trojica su bili u istom stanu kod gospođe Mišo. I onda su rekli kako je on često spavao na podu u Parizu. Vidite, to mi je nešto novoga. Evo, zamolit ću vas, dajte poslije predavanja da to još malo konkretiziramo. Jer poznato je da je on pokoru činio i u Parizu, ali baš da je spavao u Parizu na podu, to mi je drago, svjedočanstvo bez daljnjega. Jer 2 kćerke od pokojnog Ščetinca su žive. Da. Prema tomu one vjerojatno to još bolje znaju, jer ja sam imao svega 9 godina kad je on umro, ali sam to čuo od njegove supruge, mislim, jel? Pričala te stvari. Da, evo, hvala vam lijepo, hvala, ovo je zanimljivo znati, ali mislim, činjenica je da je on i u Parizu živio pokorničkim životom. Da. Uzrok njegove smrti je meningitis, upala mozga. U stvari on išao na operaciju sinusa
i ta operacija nije dobro uspjela i onda je nastupila upala mozga i ostalo. O tome prošle godine su liječničke novine objavile jedan veliki članak, ali to je samo za krug liječnika. Može se pronaći eventualno ako imate kojeg liječnika, onda ima tamo jedan opširan članak baš o povijesti, bolesti i smrti Ivana Merca. To je dr. Željko Poljak naručio, baš je želio da imamo i sačuvanu povijest njegove bolesti i tako. Evo sad tamo je to isto javno, mogu i ovdje to moram reći, neka se niko ne osjeti možda povrijeđen ili uvrijeđen, ali umro je pogreškom liječnika. Nehotičnom, naravno. Nehotičnom, ali je to, se vidi kako Božja providnost vodi stvari. On je umro u onoj životnoj dobi kada je dovoljno mlad da može biti uzor za mladež, a dovoljno zreo i odrastao i sa toliko toga što je napravio da može biti svima nama odraslima veliki uzor i primjer. Tako da je baš onaj optimalni moment bio, gdje ga svi možemo imati kao jedan divan, lijepi primjer. Dobro, može, izvolite. On je kao mlad čovjek bio u ono vrijeme Prvog svjetskog rata. Da li on na neki način sudjelovao tome, kako to djelovalo na njega i da je duhovno uspogledno? Da, dobro. Zlatko, možeš upaliti, daj upali sada, tako da. Imam, da, odgovorit ćemo mi. Evo sad da odgovorim. Prvi svjetski rat, to je zanimljiv period njegovog života. S jedne strane, zanimljiv, mislim, važan, jer je on upravo u ratu doživio jedno potpuno obraćanje Bogu. To je poznata stvar. Da nije sudjelovao u ratu, pitanje je da li bismo imali ovakvoga Merca. A on sam piše i u svome dnevniku o tome, a onda u jednom pismu ocu, ovako malo iznenađuje, ali je vrlo zanimljivo, kaže: zahvalan sam Bogu što sam sudjelovao u ratu, jer me rat naučio mnogomu što inače ne bi nikad spoznao. I živo želim da postanem slobodan kako bih mogao urediti si život prema onim načelima koje sam shvatio da tako trebam živjeti. A onda u dnevniku 5. veljače 1918. dakle već zadnje godine rata, onda veli ovako: cijeli program duhovni ima kako će sad živjeti nakon rata. Kaže, ne smijem živjeti više onako kako sam živio prije rata. Moram si urediti život u duhu novospoznatog katolicizma. Boga nikad zaboraviti, neprestano težiti za ujedinjenjem s njime. I onda nabraja još odluke, to je u stvari su prve njegove odluke iz njegovog duhovnog života. Tako da je taj susret s patnjom, trpljenjem, smrću kod njega proizvelo to duboko obraćanje prema Bogu. I on je bio tome dosljedan i onda kasnije samo rastao u tome. Evo, izvolite, još jedno pitanje. Pitanje u vezi sa disertacijom. Da li vam je poznato, odnosno da li je istraženo kako to da je u komisiju za obranu disertacije ušao jedan fizičar? Fizičar? Da, evo podatak ovdje komisija, dakle, Mercion ima disertaciju, komisija je bila dr. Petar Skok, dr. Stjepan Dropš, dr. Vladislav Stjepanik koji je definitivno fizičar, mislim, znam za njega, za ostale. Da li je to istraženo? Nije. To je i meni sad prva te dotični bio fizičar, valjda nisu imali koga, ne znam koji je razlog bio, da. Logično je jer je fizika i matematika bila u sklopu filozofskog fakulteta. U ono vrijeme, je li? Da. Mene bi zanimalo ipak jedno pitanje, je li objavljena njegova polemika sa Zolom djelomično, ima tu njegovim člancima u sabranim dijelima, ali ima još jedan njegov rukopis koji je ostao, koji će biti objavljen baš pod naslovom Laži o Lurdu, baš je tako naslovio, pa onda kritika Zole i sve to, ali to će biti objavljeno, da još nije. Dobro, evo, ako nema pitanja, ja bi sad sasvim kratko, par minuta,
da vidite malo, da se prisjetimo i beatifikacije, ali mogu odmah sada reći ovogodišnja proslava njegovoga blagdana bila je posebno označena jednim lijepim događajem koji ste već svi vjerojatno čuli preko medija, činjenicom da je štovanje blaženoga Ivana došlo čak do Rusije. I tamo je jedan grad Habarovsk kod Vladivostoka, ima katoličku župu koja je već inače 100 godina je tamo i sada je to jedan svećenik iz Argentine kao misionar i on se strašno oduševio za blaženog Metca. I već je meni pisao prije e-mailom da mu pošaljemo i tako dalje i onda konačno smo uspjeli uspostaviti kontakt, tako da smo mu poslali i relikvije i ostalo. I sada je vrhunac svega to što je on proglasio, odnosno složili su se cijelo pastoralno njihovo družba i proglasili su Ivana Merca zaštitnikom mladeži njihove župe. I to imate na njihovoj internet stranici i članak o Mercu na ruskom jeziku i činjeni se da su ga proglasili. I ne samo to, nego je on naslikao blaženoga Ivana u stilu ruskih ikona. I evo ja sam donio iz printu, poslao mi je e-mailom, evo tu je slika, kad budete izlazili van možete vidjeti, tako da je to vrlo, vrlo zanimljivo evo da je naš blaženik našao, oduševio i odjeka našao na krajnjem istoku Rusije. Dobro, evo sad ćemo kratko samo pogledati nekoliko slajdova. Evo da se prisjetimo par slika, da se prisjetimo onoga što je bilo u Banja Luci. Sada je 10-godišnjica, bit će velika svečanost za tu prigodu 22. lipnja. Evo geslo, kao što se sjećate, beatifikacije je bilo ovo blaženi čista srca. Evo nekoliko momenata. Vrlo je zanimljivo, i to smo sad izvukli, kako je Papa na početku mise beatifikacije napravio jedan uvod, koji inače nije napravio niti kod blaženog Stepinca, niti kod Marije Petković, nego samo kod Merca. I onda je tu već jednu malu propovijed održao, i onda je tu ove čuvene rečenice izrekao, kada je Kristovo svjetlo blista u Ivanu Mercu. Njega vam želim dati kao svjedoka Kristova i zaštitnika, ali istodobno suputnika. Na putu vašoj povijesti on će danas biti uzor mladeži, primjer vjernicima, svjetovnjacima, laicima. Dakle, 5 naziva već na početku mise Papa daje našem blaženiku. I ova druga rečenica njegova u samoj propovjedi. Ime Ivana Merca za čitav jedan naraštaj mladih katolika značilo je program života i djelovanja, ono to mora biti i danas. Još nekoliko momenata. Obično kad imam predavanje mladima, onda nastavimo tu dimenziju istaknuti koju je Papa spomenuo također i u svojoj propovjedi. Kako je Merc uspio u životu. Evo, ovdje su njegovi uspjesi, ali, veli Sveti Otac u propovjedi, kaže, ali nije to razlog zašto smo mi njega danas ubrojili među blaženike, njegovi zemaljski uspjesi, nego što je uspio pred Bogom. Uspio postati svet, dakle, ostvariti svetost. Novo priznanje svetosti 2007. od Benedikta XVI. Evo, u ovom dokumentu Sacramentum Caritatis o Euharistiji
tamo u broju 94. Papa spominje velike svece, 18 velikih sveta za koji su se posebno istaknuli u štovanju Euharistije i evo zadnji među njima još je blaženik naš do blaženog Ivana Merca, da spomenemo tek neke od njih. Središte svetosti od uvijek se nalazi u sakramentu Euharistije. A pazite, to sam sve ovi veliki sveci. Ignacija, Antiohijski, Augustin, Franjo Asiški, Sveti Benedikt i tako dalje. I evo naš blaženik se našao u tom izabranom društvu. Nekoliko slika, Bogu hvala, puno umjetnika nakon beatifikacije i okolo nje je izradilo njegove likove. Evo, ovo je bista ovdje iz Palme, ovo je u Banja Luci, vitraj, i to u raznim tehnikama. Ovo je slika lijepa, ovo što ste vidjeli, pretpostavljam. Imam, ko još nema sličicu malu, može večeras dobiti. Evo, to je naš general izradio Merca kao vojnika. Što je inspiriralo generala da nacrta šumu? U stvari ovako, on je bio zamoljen. Predložili smo mu preko njegove supruge, i onda je to rado prihvatio. I onda je samo rekao, kaže, nemojte mi reći datum, kad mora biti gotova, nego kad stigne. Evo, dogodilo se čudo. I tako, i evo. I uvjereni su da je i Blaženi Merc tom čudu pripomogao. I on je nasliko, mi zamolili smo jednu u vojničkom, jer je general vojnik bio, Merc vojnik, a on je dodao još jednu. I evo, kao student. Evo ovako, ukratko, dakle imamo ovu službenu sliku od beatifikacije, u kojoj je autor Anto Mamuša iz Travnika vrlo lijepo prikazao tih 5 poruka koje možemo iščitati iz života našeg blaženika. Pa evo sad ćemo svaku od tih poruka vidjeti ovdje. Dakle, Merc je bio laik, živio u svijetu, obavljao svjetovno zanimanje i ostvario sveto života. Spojio svjetovnost i svetost. Dakle, civilno odijelo, kravata. Neke od kravata su se do danas sačuvale u muzeju, čuvamo njegove. Onda, knjiga, kao katolički intelektualac, doktoratom i poznavanjem 10 jezika povezao vjeru, kulturu i znanost. Treće, usko povezan s crkvom, njenom liturgijom, njenim pastirima. Nikad nije obukao reverendu, a bio je stup crkvi Bože, kako su o njemu pisali poslije smrti. Simbolika 3 crkve, jel? Onda, svoju vjeru svjedočio poslu da bio veliki apostol mladeži, Duh Sveti golub koji ga nadahnjuje. I Euharistija, to smo već rekli, evo središnja stvarnost njegovog života. Novi blaženik je dar Božji, dar crkve, dar Svetog Oca hrvatskom narodu. Taj dar uvezuje, trebamo štovat, moliti mu se, upoznati ga. I evo naš Zagreb, gdje je naš blaženi Ivan hodao kao svetac po ovom asfaltu po kojem i mi hodamo. Imamo sve raznih akcija, aktivnosti koje su evo, nakon njegove beatifikacije pokrenute, recimo jedan pothvat u projektu Suncu 2009. Pa evo, to vam je profesor Gerbier iz Pariza, odnosno iz Kana, on je tamo i to je vrlo zaslužan. I kao laik je, i sad on se bavi mišlju da piše doktorsku radnju o Ivanu Mercu. I već je stupio u kontakt sa našim, htio bi ovdje doktorirati na našem sveučilištu u Zagrebačkom, na Filozofskom fakultetu. Jel mu je zato slično da piše doktorsku disertaciju? Evo, ovdje, a mislite da je malo sličan, ja čini se malo, je. Inače, on oženjen, ima 4 djece. Jednom djetetu, i to ovome koji ga drži, je dao ime po Ivanu Mercu, mali Žan. Ovdje
su, pozvali smo ih pa su bili u Malom Lošinju, ima tamo i dom Ivana Merca, i pa su ljetovali, tako da smo im to ovako jedan znak pažnje. Tako da je to vrlo jedno izvanredno svjedočanstvo i kršćanske obitelji i duhovnosti. Onda Filipini, to već znate, već nekoliko godina, na Filipinima se proširilo štovanje i to je najzaslužniji ovaj mladi profesor, Cesar de la Cruz, koji je bio i ovdje kod nas već, evo bio je na grobu Blaženog Ivana, i on tamo širi, sad je pisao za blagdan isto, kako su proslavili blagdan ondje. Evo, to su mali Filipinci. A onda smo imali prvo hodočašće s Filipina na grob Blaženog Merca. Evo, prije 3 godine, 2010. I sad ovo hit ove godine, jeli? U Rusiji. Dakle, vidite ovako, tu je na hrvatskom, jeli, ovu rečenicu, ali ovo je ruski blaženi Ivan Merc. Onda je crkva Eukaristija apostola, a ovdje na ruskom prijevod katoličeska je vjera, eto moje prizvanje. Evo, to je taj svećenik. I to je Instituto Verba Incarnator, dakle institut utjelovljene riječi, to je nova kongregacija koja kod nas ne postoji. Evo nekoliko slika iz njihove župe. Evo njihova crkva, ali to nije istočni obred, to je katolički, mislim, latinski obred, ali rimski. I evo jedna od, to je njihova stranica, i to tamo gdje su Merca proglasili. Blaženi Ivan Merc, proglašen zaštićnik mladjoši. Evo, to mi je zanimljivo, dobro. I to je to. I ovo je zadnja slika, toliko malo da imamo i vizualni efekt danas.